ne vidim zakon, potpuno je neozbiljno njega komentirati. Mislite li da ima prostora da se nešto promijeni po vašem stavu? Dakle, mi sad govorimo o pretpostavkama. I u trenutku kad ja dobijem zakon u ruke, kao sve vrlo detaljno, znanstveno temelje ću ga analizirati i naravno u tom trenutku ću vam moći reći više. Evo. Vidjeli ste kako se, koje poruke šalje Zoran Milanović u ovom trenutku, kakav nastavak kampanje očekujete onda kad uđemo i ovaj formalni dio? Pa očekujem korektnu kampanju na dobre građane Republike Hrvatske, od njega, od svih ostalih kandidata. Ovdje se ne radi o promociji osoba, ovdje se radi o promociji vrijednosti za koje ćemo se zalagati u izgradnji nove Hrvatske, Hrvatske morala, čestitosti, gdje svaki građan ima pravo reći ono što misle, da nakon toga neće biti izvrijeđan ili kažnjen. I to je ta Hrvatska koja će se dogoditi. I ja od svih kolega koji sudjeluju u kampanju očekujem fair play od vas, on je za sada takav bio. Ja se ne obazirem ako se dogodi neki mali udarac ili slično. To je život, to je stvarni život. S moje strane bit će sve korektno. Ja ću svjedočiti o svojim djelima, onom što sam radio u prošlosti, onom što ću raditi u budućnosti, svjesno onoga što je najvažnije. Evo, jedan od članova je danas Središnjeg odbora i upravo rekao, kaže, vi ste prvi predsjednički kandidat koji zapravo govori da će se ponašati sukladno svojim ovlastima. Najlakše je ljudima obećati. Ali s druge strane vam želim reći jednu poruku. Nije jednostavno mene imati na svojim leđima kao predsjednika Republike Hrvatske ako budem insistirao za svaku točku koju smo danas rekli da se ona ispoštuje. Ja ne bi tako predsjednika želio imati. Pogotovo ja nikad u životu nisam zgazio svoju riječ i nemojte zaboraviti da je moja majka umirovljenik, da ima 84 godine, da ja želim hodati ulicama hrvatskih gradova ponosan, jer sam ispunio sve ono što znam da je moralno, ljudski, potrebno da umirovljenik u Hrvatskoj ima sva prava. I ja ću to napraviti. I nema sile koja će me na tom putu zaustaviti sukladno svojim oglasima. Ali moje oglasi su ogromne. To je medijski prostor, to je razgovor, to je suradnja sa premijerom, to je suradnja sa privatnim sektorom, to je suradnja sa jedinicama lokalne samouprave. Ako pogledate situaciju oko samo dostupnosti liftova u Republici Hrvatskoj, pa mi danas govorimo o jednom paradoksu, da imamo jedan dio umirovljenika koji praktički ne izlazi tjednima iz stanova i se ne može spustiti. Ja sam oko toga upoznat. I naravno da ću o tome govoriti vrlo javno. I gdje predsjednik i premijer se moraju dogovoriti oko ključnih pitanja, ali gledajte, ako je pitate oko bjanko podrške, u mojoj obitelji, članovi moje obitelji nemaju bjanko podrške. Niko je nema. Dok me ne uvjere da ono što radimo je ispravno. To je početak i kraj svega. Još jedno pitanje, već ste neko vrijeme na terenu. Je li vam naštetila poruka Andrije Hebranga koja je zapravo sjedla odmah nakon vaše kandidature, odnosno njegovo prozivanje vas, prije svega kod HDZ-a? Ma gledajte, ja bih rekao da je to prošlo nezamijećeno samo zbog jedne stvari. Može vam uvijek naškoditi ono što je istina, a kad se radi o neistini, ono vam ne može naškoditi, ali ja sam opet rekao na početku da je apsolutno moje srce otvoreno za sve. Nekima koji izgovore neke, ja im opraštam, ali cijenim ono što su napravili u svom periodu života, iz mojih usta neće čuti nikakvo vrijeđanje, ja ću svjedočiti istinu kao do sada. Kad svjedočite istinu, onda nemate razloga pamtiti što ste rekli ranije. Idete svojim putem koji je vrlo jasno definiran, ponavljam, biti predsjednik Republike Hrvatske je golema čast, obveza, a temelj svega je poštivati zakone, Ustav, predstavljati domovinu u inozemstvu, i naravno skrbiti da cijeli sustav trodiobe vlasti funkcionira. I vi ste na početku spomenuli biti vrhovni zapovjednik oružanih snaga Republike Hrvatske. To je ogromna čast. Ako tu još dodate vrijednosti da možete spojiti u Hrvatskoj sve što treba spojiti da ova država funkcionira, dakle država od 3,8 miliona ljudi, ona ne može sebi dozvoliti luksuz da je dijelimo na lijeve i desne. Ja znam da moje poruke ponekad zbunjuju i kolege novinara, ja vam zahvaljujem i ste ekstremno korektni prema meni, ali vam moram reći da ja neću biti čovjek koji će dijeliti Hrvatsku na lijevi i desni. Ja ću govoriti o Hrvatskoj zajedništva, o onim ljudima koji čine dobro za našu domovinu. Dakle, u mom srcu, u mom načinu života, nema podjela. Gotove s njima. Mi govorimo o hrvatskoj budućnosti, govorimo o Hrvatskoj gdje nije važno kojoj političkoj opciji pripadaš ako činiš nešto dobro za svoju domovinu. I to je Hrvatska koja se mora dogoditi. Inače država od 3,8 miliona ljudi nema budućnosti. Nemojte zaboraviti da svjedoči radu vodećih svjetskih lidera. Prije svega nekoliko dana sam došao iz Indije gdje sam bio u New Delhiju, uredu rezidenciji premijera Modija,
jer smo imali intenzivne razgovore. Ako govorimo o budućnosti Hrvatske, ja želim, a to mogu napraviti jer sam prijatelj, imam suradnju sa nekim od vodećih svjetskih lidera, pozicionirati Hrvatsku globalno. Veličina države ne determinira snagu države. Da ne govorim o tim primjerima, ali morate imati lidere, ljude koji znaju kuda idu, ljudi koji imaju moralne vrijednosti i ljudi koji su dokazani u svijetu. I vrlo je jednostavna formula budućnosti Hrvatske. Idemo objediniti sve ono što može učiniti dobro za Hrvatsku. I ja znam da će se neki možda razočarati mojim porukama ili očekuju polarizaciju iz mojih usta. Ali ona se neće dogoditi. Hrvatska o kojoj ja govorim je Hrvatska zajedništva, Hrvatska spajanja. I želim vam zahvaliti na tome jer veliki broj vas u svim razgovorima je vrlo jasno to definirao iz mojih poruka. I zbog toga sam danas ovdje. Jer populacija umirovljenika mora imati dignitet u hrvatskom društvu. To je populacija gdje je svako od nas ovdje pitanje trenutka kad će u tu populaciju ući. I mi zapravo najbolje svjedočimo svojim djelima gledajući naš odnos prema ljudima koji su odgovorni za sve ono što smo mi danas u našoj domu. Evo, to su moje kratke poruke danas, ali ja bih bio presretan kad bi temeljne poruke ove tiskovne konferencije bile vezane za naš današnji sastanak. Briljantno to rekao. U Hrvatskoj postoje umirovljenici. To je početak i kraj svega. U Hrvatskoj su mi ljudi govorili nekad davno postoje lijevi, da postoje desni. Što je lijevo, što je desno? Ako pitate o socijalnoj osjetljivosti, ja sam lijevo. Ako me pitate o domoljubu, ja sam desni. Ali što sam u konačnici? Centar, kao što je 90% Hrvatske. I većina normalnih ljudi je to. To je ta Hrvatska o kojoj mi govorimo. Gotovo je sa podjelama ljudi. Idemo ih zaboraviti, idemo svjedočiti sa svojim djelima, ne vraća se u teške periode hrvatske prošlosti koje su dovele do takvih podjela da danas većina tih ljudi zapravo koji žive u prošlosti nemaju budućnost. Da. Ja sam zadnji put rekao, sve što je dobro i što će donijeti dobro hrvatskim građanima, ja ću podržati. U ovom trenutku ja zakon nisam vidio. Ja sam insistirao da zakon dobijem. Kad dobijem zakon, vjerujte mi da ću ga vrlo jasno, britko, obrazložiti, komentirati, da svoje stavove. U trenutku kad ga dobijem na ruke. Ali komentirati nešto iz medija, to samo otvara frustracije u državi koja je jednako puna frustracija. Hvala vam lijepo. Od srca svako dobro želim. Hvala.